pokažem kolika je ova gromada. Nevjerovatno. Nekropola Svečaka. Grabenice. Općina Sokolac. Ogromni stečice. Ovo ima negdje jedno metar širine, dva dužine. Iznad zemlje neki 50-60 cm. Ali je sve jedan do drugog, znači. Obrasto granje. U šumi. Stvarno ima dosta. Sve jedan do drugog. Pravo groblje bilo. Što svjedoči da je nekad ovaj dio bio baš dobro naseljen. Da se ovdje živjelo. Nekad. Evo još jedan ovaj veliki. Pogledajte sam kolika je plova. Obrasa su, da li ima nekih oznaka na njima, to ne znam. Gdje god da staneš, ima evo štječak. Dolu pod zemlju. Ima ovih dosta oštećenja. Se vozilo drva nekad preko. Dosta su zatrpane. I to je ovdje kako je. Izgleda čist. Ovaj se ovdje skoro i ne vidi. A isti su. Stečici raznih oblika. Pretežno su ovi kvadratni. A ima i po neki ovi obliku krava. Evo vidite. I nisu ovaj u istom pravcu. Jedni su okretani u suprotnom pravcu. Znači nije u suprotnoj po 90 stepeni odnosno na ovaj.
A ovdje ovaj puku. Bila je velika plova koja je popola. Vidi se kod je raspukao kamen. Obareni trupci preko. Ovdje je vjerojatno neko drvo bilo pa se zvalo pa udolce. Ne vidim da je neko nešto odkopavao nekad. Izgledaju kao blago koje nema nikakvu vrijednost. Jer se ovo kod nas ne cije. A moglo bi da bude velika turistička atrakcija. Sočisti. Napravi pristupačnim. Ja bih rekao da nima ništa, samo što zaroviš malo nogom, nađeš stečak. Ogromna nekropala. Vidite ovdje stječak spod ovog rana. Mješovito. Ovi obliku krova i ravni. Ima mnogo ovih velikih, koji su preko metar širine i preko 2 metra dužine. Ima i ovih koji su prebačeni, prevrnuti. I koji su izgubili svoj oblik.
Ovdje gore ima jedan ogromni, ovaj u obliku krova. Neko ga je očistio. Prekriveni su mahovinom lišće. Drveće raste ispod njih i oko njih. Svjedoci su da je nekad ovdje bio intenzivan život. Isto tako može se naslutiti da je da se ovdje bogato živjelo. Kada se ulagalo ovoliko u stečke, nadgrobne spomenike. Zanimljivo kolike gromade kamena, samo trebalo je se okleši ovako jedna. Jedan ovaj stečak. Pretpostavljam da zbog starosti, poroznosti kamena, ne može se uočiti nikakav natpis, jer ja sam pokušavao do sada da uočim nešto, niti kakvog znaka, niti natpisa. Rađeni su od krečnjaka kamena. Ogromno. Dužina 2,5 metra. Širina 1,10 m. Visina 1 m od stopi. Što ne znam koliko je stop. Većina je tako veliki. Ovo je malo manji, ali je... Može biti da je isti, nego je samo malo nagijeti i propao u zemlju. Sve mi se čini
tako da se u to vrijeme takmičili ljudi ko će veći stečak napraviti svojim umrlim. Pošto nisam stručan da pojašnjavam i objašnjavam šta znači. Šta znači ovi steci, iz kojeg su perioda i te stvari. Mogu samo ovako da snimim i prokomentarišim svojim rječnikom. Ali grehota da se za ovo, da se ovo zaboravi i ostavi ovako da propada. Ovo što imamo ovdje u ovoj šumi, vrijednije je od ove šume. Samo kad bi se očistilo, napravila jedna vrsta parka. Da ostane kao svjedočanstvo život na ovim prostorima. Jer se u zadnje vrijeme ovaj kraj sve manje cijeni. A vidimo da je nekad bio jako cijenjen da se živjelo ovdje. Ogromni steci i ogromna nekropola. Nekropola koja pokriva površinu nekih, po mojoj procjeni, 3-4 duma. Neko je nešto kopao ispod. Ili život. Pogledajte samo ove plohe. Ove plohe su preko 2 metra. Širine i dužine oko 2,5 metra, 3. Sam ne znam kako su ove gromade dovožene ovdje i kako je ovo uspijevalo se namontirati, jer vidim ispod dole je kao postolje jedna ogromna ploča kamena, a na njoj je stječak. Ovo je do sad najveći. I ovo je sramota da ovako stoji.
a da se ne zna za ovo. I da ovo turizam ne uzme pod svoje okrilje. Ovo je starost sigurno nekih 1000 godina. Jer nema natpisa, nije iz prelaznog perioda. Pogledajte samo debljine ove ploče koja je nadnešena nad ovo sve. Vidite gdje je bila uklopljena. Tačno se vidi gdje je cvjećak uklopljen. Ovaj dio, vidite. Da li su ove ploče izljevane nekom metodom ili je ovo klesano? Stvarno je ovo fascinantno. Ovu količinu kamena i težinu nemoguće donijeti. Sada, sa bilo kojom mašinom, sa kranom. A ne znam u to vrijeme kako se uspijevalo. Nekako sam uspio kameru da ostavim gore. Samo vam pokažem kolika je ova gromada. Nevjerovatno. Nisam vidio veći stječak. Nigdje.